svojevremeno nazvana rodonačelnicom taktilnog medija, kiparica, likovna umjetnica, Sanja Fališevac rođena je u Požegi 4. srpnja 1965. 9 godina kasnije seli se u Zagreb u kojem živi i danas. Prvi pravi kiparski koraci i sklonost oblikovanju odražavaju se u njezinoj 14. godini, uz poticaj akademske kiparice Nade Orel. Završava školu primijenjene umjetnosti, odjel keramike i tehnike tkanja, ali slijedeći svoj unutarnji senzibilitet, uskoro se opredjeljuje za čisto kiparstvo, pa godinu dana provodi u atelijeru akademskog kipara profesora Želimira Janeša, pripremajući se za studij koji, nažalost, nije upisala. Članica je Udruženja likovnih umjetnika i primijenjenih umjetnika Hrvatske. Do sada je održala 12 samostalnih izložbi i sudjelovala na 9 skupnih. A što sama Sanja misli o svom životu, kiparstvu, ljubavi, obitelji, te što joj je to potrebno kako bi joj život bio uvelike lakši? Kiparstvo sam postupno zadovoljena. Nije to išlo odjednom. Osjećala sam da tu pripadam, da je to nešto što moram. To nije hobi, to je više od hobija, poziv. Imam i običan elektronički pisač stroj, ali on je već stari na odlasku sa delovima koji se moraju menjati, a koji nema da nabavite. Tako da me to malo koči, svi traže kontakt mailom, i sve na kompjutere ja ga nemam, ne mogu koristiti bez načine pomoći. Da posude svoj i svoj kontakt. To je komplicirano. Voljena bih se kupiti na kompjuter, laptop i Braille redak koji ide uz njega kao dodatak. Uređaja za slijepa. Ali to košta nekoliko desetina tisuća. A ja nemam prilike da to zaradim. Da se samo mogu kupiti. A imam malu invalidnino. Roditelji su umirovljeni. Saznavši za Sanjinu tešku situaciju i potrebu za ovim uređajima, Poliklinika Bagatin iz Zagreba odlučila je Sanji pokloniti 10.000 kuna. Nadamo se da će ovoj talentiranoj umjetnici sada život ipak biti malo lakši, te da smo vam ovom pričom pokazali što znači istinska čovjekova snaga te volja za životom, ali i dobrota onih koji su uvijek spremni pomoći. Hvala Poliklinici Bagatin i udruzi pomaganja je uvijek in.